dragi Širokobriježani, dobro večer i dobrodošli na promociju dokumentarnog filma u produkciji Laudata in Odium Fidei, iz mržnje prema vjeri. Vjerujem da ste zadovoljni zbog prikazivanja ovoga filma u Širokom Brijegu, sinonimu hrvatske kalvarije u Drugom svjetskom ratu i poraću. Priređeni film većim dijelom govori o našem malom mjestu, o njegovoj velikoj žrtvi i stravičnim partizansko-komunističkim zločinima. Glavni cilj snimanja ovoga filma bio je napokon prezentirati javnosti istinu o tim apokaliptičnim danima. Film je izazvao veliko zanimanje, a do sada je premijerno prikazan u Zagrebu, Mostaru, Slavonskom Brodu, Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi. Stvarnu i punu istinu o neviđenom partizansko-komunističkom zločinu brojni će među nama tek sada moći vidjeti. Prizori iz filma mnoge će podsjetiti na usmenu predaju naših starih, a preživjele, kojih možda ima i ovdje, vratiti u ona zlokobna vremena. Nakon završetka borbi u Hercegovini, kojima je likvidirano 66 hercegovačkih hranilaca, partizanskih istraživača, partizanski publicisti konstruirali su mit da su hercegovački hranjevci prije svega puškom i traljezama, mantijama napadali partizani. Zatim konstruirali su mit da se vojska, njemačka i hrvatska vojska, nalaze u samostanu i da su hranjevci na Širokom Brijegu gradili bunker, a zapravo se radilo o protuzrakoplovnom skloništu. Neprijatelj se služi manastirskim i gimnazijskim inventarom kao sredstvom za zaklon. Posebno efikasno gađa neprijateljski protokolac iz zvonika crkve. U manastiru otpor pružaju i pojedini fratri izmešani sa ustašama i nemačkim vojnicima. Sa manastirskih prozora naše borce u jurišu fratri poljevaju vrelim uljem. Također je postala optužba da na zvoniku se nalazi snajper i puškom i traljec. Te optužba da su Franjevci poljevali vrućim uljem partizanske postrojbe 7. veljače. To je netočno, u Hercegovini je tada vladala velika glad, ulja nigdje nije bilo. Nadalje, partizanski obavještajci 8. dalmatinskog korpusa navode da se obrana njemačke i hrvatske vojske nalazi ispod samostana, to jest na livadi Bakamuša. I prema zemljovidima 8. dalmatinskog korpusa nijedna zgrada u Franjevačkoj posjedu nije označena kao neprijateljska. Dakle, nema nigdje vojske u samostanu. Središnja tema večerašnjeg dokumentarca jest ubojstvo 66 hercegovačkih franjevaca za vrijeme Drugoga svjetskog rata i poraća. Oni su nevine žrtve teškoga partizansko-komunističkog zločina. Bivši provincijal hercegovačke franjevačke provincije, dr. Fra Ivan Sesar, jedinom je prilikom izjavio da su se zločinci držali one poznate izreke. Udri pastira i stado će se razbježati. Upravo ova Fra Ivanova izjava zorno opisuje ona zlokobna vremena i one stravične događaje i jednostavno pogađa u sridu. Jer koliko je do sada, do danas poznato, ne postoji niti jedan drugi razlog zbog kojega bi Franjevci bili tako zvjerski, mučeni i ubijeni, osim krivnje što su nosili fratarski habit i pripadali katoličkoj crkvi. Ti su zločini počinjeni da bi se ubila vjera u narodu i zatrla naša nacionalna svijest. Namjere im očito nisu uspjele. U Hercegovini je vjera najjače cvjetala kada je narod najviše trpio, kada su fratri ubijani i kada je narod umirao po nebrojenim križnim putevima. I njegov otac prošao sve strahote križnog puta. Pozdravit će nas gradonačelnik Širokog Brijega gospodin Miro Kraljević. Uistinu ću vas pozdraviti i dobrodošli u ovu premijernu dvoranu da pogledamo ovaj film. Film koji će nas vratiti u neka teška i ružna vremena koja su obilježila našu tešku povijest. Drago mi je da se ovakve stvari rade, da bi se sačuvalo od zaborava. Šta je cilj? Ovaj film u Širokom Brijegu, nama starima, neće
možda previše značiti, jer mi predaje, ja osobno dobro znam ovu priču, ali možda radi ovih mladih, a bilo bi bolje da ih je možda malo i više. Večeras ovdje dobro je da se prisjete, jer danas su mladi izloženi raznim medijima koji suprotno rade i govore i treba im na ovakvog materijala da bi sačuvali ono što su naši očevi i djedovi pretrpjeli u ta teška vremena. Mi znamo zašto su baš Franjevce Lečina, oni su bili naši maštiri, znamo za svu našu povijest od dolaska na Čeregao 1846. godine, da su ovi krajevi praktično, što bi rekli stari, živnuli. I cijela naš razvoj ovih krajeva ovdje vezan je uz naše Franjevce koji su uvijek imali značajnu ulogu u ovom narodu. Tako i tad, neka tako i danas, koliko to danas, iako danas, rekao sam, mnogi takozvani stručnjaci, povjesničari iskrivljuju to na svoj način i pojednostavljivaju, ali ipak ovaj narod je uvijek znao izabrati put i u cijeloj našoj povijesti smo znali odgovoriti na sve moguće izazove. Ja se nadam da ćemo i u buduće. Pokazalo je se da smo bili najbolji i najjači kad nam je bilo najteže. No tako smo i ovo vrijeme izdržali i opstali i dan danas. Danas, evo, Široki Brijeg je postao i grad i Širokobriježana i pored svih ovih kriza i danas su i najmodernije recesija, po tom popisu ima nas više nego što nas je bilo po zadnjem popisu koji je vođen na ovim prostorima. Evo, ja vam želim večeras da ovaj film uistinu pažljivo pogledamo i da iz njega povučemo pouke i da ne zaboravimo sve ono što je se događalo u toj našoj povijesti. Živjeli, hvala. S naravnim kršćanskim osjećajem pravde, koje je vrlo budan u našim vjernicima, da se izriče smrtna osuda zato što je netko drugoga političkog mišljenja, a nije inače počinio nijednog drugog zlog. Zakoni su pravde iznad pojedinih političkih nazora i vrijede za sva vremena i za sve ljude podjednako. U ime te vječne pravde, mi dižemo svoj glas pred svima vama, predragi vjernici, na obranu nepravično osuđenih svećenika, ali ne samo njih, nego i drugih tisuća i tisuća vaših sinova i vaše braće, koji su kao i oni suđeni na smrt, a da nisu mogli dati svoju volju, kako je dozvoljava svaka kulturna država. Činjenica je da je najveća zabluda svih ideologija, pa tako i komunističke, da je moguće prikriti određene povijesne događaje, te da je moguće imati monopol nad povješću i povijesnom istinom. Premda je s pozicija političke moći moguće kroz različite utjecaje blokirati određene procese i donekle utjecati na formiranje mišljenja javnosti o pojedinim povijesnim događajima, ipak povijesnu istinu, onakvu kako ona doista jest, nije moguće falsificirati, a da se to kad tad ne razotkrije. Na putu prema otkrivanju povijesne istine, jedine i jedine, ovaj je dokumentarni film još jedan kamenčić njezina mozaika. Ne prolaze baš najbolje oni koji pod svaku cijenu žele ispričati priču koja mnogima ne odgovara i koju bi mnogi vrlo rado gurnuli u robotarnicu povijesti, ignorirali i zataškali. Osjetila je to na svojoj koži i autorica filma Nada Prkačin, no ona se ne predaje i ne odustaje. Obratit će nam se autorica filma Nada Prkačin. Hvala mi se svi. Evo, gradonačelnik je rekao da je njegov otac prošao križni put. Ja zapravo kad sam počela raditi ovaj film nisam ni razmišljala o tome da je moj djed Šćepo iz istočne Hercegovine, ali već je otišao u Slavoniju u to vrijeme, također prošao križni put. Mi radimo i nastavak ovog filma, radimo što se događalo na križnom putu, što se događalo tamo što je svima nama poznato kao Blajburg. Jedan detalj, evo kad
već to spominjem, moram prepričati. Kada smo snimali, otišli smo u Sloveniju, u Velenje, tamo se još uvijek nalazi jedan veliki, ogromni spomenik zločincu koji se zove Josip Broz Tito. Iz nekog razloga sam se u tom gradu osjećala loše. Mislila sam da je to možda zbog toga što postoji taj spomenik i što ljudima koji su tamo ne smeta. Kada sam došla kući i pričala gdje sam sve bila i da sam bila u Velenju, onda mi je tata rekao, pa jel ti znaš da je tvoj djed tamo prošao najgori logor, da je jedva preživio. Znači negdje neka priča koja je još u djetinjstvu ispričana, ostala je u sjećanju, prikrivena u genima. Možda je ta priča ili jedna od njih su zapravo bile razlog zbog toga što sam radila ovu strašnu priču. Kada sam prije nekoliko mjeseci došla ovdje u Široki Brijeg, moram priznati da sam se pomalo čudno osjećala, kao da vas sve gledam kroz neko staklo, ali danas kad sam došla, osjećam se kao da sam kod kuće. I htjela sam vam se zahvaliti svima na vašim sjećanjima, jer da nije vaših sjećanja ne bi bilo ni ovoga filma. Hvala vašim, kako vi kažete, pratrima, zato što skupljaju sva ta sjećanja. A zbog čega, zašto su ona sva važna i zašto je, eto, utvaram si to važan ovaj film? Zato što jednoga dana računi za sve ono što je učinjeno moraju stići na naplatu. Eto, samo to sam htjela reći. Hvala vam lijepo što ste došli još jednom. Hvala vam. Biskup Don Petar Čule kao mjesni biskup na samom početku je pokušao izvidjeti što se ovdje dogodilo, tako da je već u travnju te 1945. godine pisao kongregaciji nadležnoj o svemu ovome. Kasnije je isto pisao i našoj upravi da se počnu skupljati svjedočanstva, što je ona naravno radila, ali već nakon jednog mjesec dana u studenom je došla i ozna, pokupila je sva ta svjedočanstva, pa je onda neke svjedoke isprebijala, neke je uhitila, neke je zastrašila, međutim, zahvaljujući Bogu, ipak određena svjedočanstva su dospjela do nas danas. Cilj dokumentarnog filma In odium fidei, iz mržnje prema vjeri, je glasno progovoriti o jedinom vremenu. Istina o tom vremenu je civilizacijsko pitanje i moralna obveza, bez kojih se neće moći razvijati demokracija u Hrvatskoj. Jer i danas drski i beskompromisni potomci iste totalitarističke komunističke ideologije dosljedno zlostavljaju i ubijaju istinu, a samim tim guše i hrvatski narod i hrvatsku državu. Radi humanosti i pijeteta prema žrtvama i njihovim obiteljima, ali i radi povijesne istine i bolje budućnosti hrvatske domovine, nastao je ovaj film. Htjeli su ubiti u pojam, možda najbolje taj izraz odgovara čitav kraj i narod, jer su napravili kulturocid. Ne samo u samostanu i u crkvi, da su uništili sve do čega su došli, nego su jednako postupili i u gimnaziji, gdje su posve uništili biblioteke, školske kabinete, vrlo bogati muzej. Crkva, to je bilo jednostavno koljušica. To su kolje bilo crkva. Razbijali su ove ikone, ne znam. I kad mi kada se... A da ne govori, da niko nije smio povijeti. To je bukaruti, to skodišto. Ne znam, neka ženska se povukla. Stava je tu bio stražan, da se ne bi saznalo. Međutim, to je bilo strašno. Da izazivamo borbu s novom državnom vlašću. Mi te borbe ne tražimo, niti smo je tražili. Mi smo u svoj narod i čuvamo njegove najdragocjenije vrednote. Njegovu nerazorivu djedovsku baštinu, njegovu vjeru, njegovo poštenje i njegove želje da živi sloboda na svome, u slozi i ljubavi sa svima državljanima ove države, bez razlike na vjeru i narodnosti.